Dobar dan svima i dobrodošli na predavanje, na uvodno predavanje o jeziku za opisivanje sklopovlja pod nazivom VHDL. VHDL je jezik koji ćemo koristiti u okviru kolegija Digitalna logika za opisivanje digitalnog sklopovlja. U okviru ovog kratkog uvoda ispričat ćemo priču o tome na koji način se sklopovlje opisuje jezikom VHDL, pa u krajnjoj liniji koje vrste opisa postoje, te pokazati nekoliko primjera što će biti dovoljno da bismo mogli dalje uredno odrađivati laboratorijske vježbe. Ok, pa kako izgleda jedan opis sklopa u jeziku VHDL? Ajmo krenuti za početak sa nekakvom jednostavnom šemom. Recimo da znamo da neki digitalni sklop možemo opisati ovakvom jednom šemom. Evo ga. Dakle, ulaz C ovdje i dodat ćemo ovdje još ulaz D. Ok. Koju funkciju obavlja ovaj sklop? Pa koristeći naše standardne simbole koje smo koristili za pisanje izraza, znači možemo pisati FJ, dakle A puta B plus C i zatim sve puta ulaz D. E sad, ove zagrade ovdje sam stavio naprosto iz razloga što želim naglasiti koji operator djeluje prvi. Dakle, koji operator ima prioritet nad kojim. Uz standardne definicije prioriteta koje smo koristili na predmetu, ovaj čitav izraz ovdje mogli bismo također napisati i kraće ovako. Dakle, A puta B plus C i onda bismo samo ovo morali staviti u zagradu puta D, zato što nekako dogovorno smatramo da operator puta, odnosno logički i, ima viši prioritet od operatora plus, odnosno logički ili. Međutim, u jeziku VHDL to nije tako. U jeziku VHDL operatori puta i plus, odnosno logički i logički ili, su istog prioriteta, pa posljedica toga je da izraz koji bismo napisali, a koji miješa te operatore, bez da eksplicite koristimo zagrade, bi bio neispravan izraz. I takav izraz se ne bi preveo i ne bismo mogli sintetizirati, recimo, sklop koji koristi takav izraz i provjeriti ga. U jeziku VHDL za opisivanje ovakvih izraza, znači umjesto plus i puta koristimo logička imena, umjesto znaka jednako koristimo znak pridruživanja. Što znači, jednom kad dođemo do opisa sklopa, pisat ćemo izraz ovog oblika. Dakle, na izlaz F postavi, i to je onda ovaj manje ili jednako, i sad bismo ovaj izraz prepisali pazeći na zagrade. Znači, jedna zagrada, druga zagrada, A i ovaj puta je onda AND, pa zatim slijedi B, zatvorena zagrada, OR, pa slijedi C, zatvorena zagrada, AND, D. Evo ga. I na kraju opisa bi došla točka zarez. Ok. Ovo će u jednoj od vrsta opisa u VHDL-u činiti zapravo tijelo opisa. Međutim, kad krećemo u opisivanje sklopovlja jezikom VHDL, datoteka u kojoj ćemo definirati taj opis zahtjeva od nas da definiramo tri dijela. Pa ovako, prvi dio, ja ću ovdje napisati kraće, to su uključivanja, znači uključivanja biblioteka i paketa. Znači, slično kao u programskom jeziku C,
gdje da biste koristili neke od funkcija iz onih standardnih biblioteka, moramo najprije sa onim ljestvama pa include direktivom uključiti definicije odgovarajućih funkcija. Na isti način u jeziku VHDL na početku će se uvijek nalaziti jedna sekcija koja definira koje su nam biblioteke potrebne i koje funkcije, operatore i slično uključujemo iz tih biblioteka. Pokazat ću na primjeru. Nakon toga dođe drugi dio, a ta je definicija sučelja sklopa. Znači, definicija sučelja sklopa. Ok, i osvrnut ću se vrlo brzo na to što bi bilo sučelje. I konačno korak 3 je definicija arhitekture. Dakle, definicija arhitekture sklopa. Ok, pa evo ja ću otvoriti za početak jedan uređivač teksta u kojem ćemo malo pisati primjere. Ajmo napraviti ovaj naš sklop, nazvat ćemo ga sklop i pohraniti u datoteku sklop.vhdl. Ok, sa čim krećemo? Znači, prvi korak kaže uključivanje biblioteka i paketa. Pa nama će trebati biblioteka IEEE i njezino uključivanje se radi sa ključnom riječi library i onda naziv biblioteke IEEE, nakon čega slijedi točka zarez. Sad, iz te biblioteke koja sadrži niz paketa, treba ćemo sve funkcije, tipove podataka i slično koji su definirani u njezinom paketu imena stdlogic1164. To se radi direktivom use. Dakle, use iz biblioteke IEEE paketa stdlogic1164. Točka. I sad što uključujemo? Ključna riječ all kaže uključujemo sve tipove podataka, sve funkcije, sve što je definirano u tom paketu. Ako trebate više stvari možda uključiti, recimo iz nekih drugih paketa, recimo IEEE ima paket koji omogućava podršku za definiranje i rad sa aritmetičkim sklopovima, onda biste dodali još jednu use direktivu i uključili, znači, use IEEE točka, odgovarajući naziv paketa, pa recimo točka all ako uključujete sve što je unutra definirano. Znači, ovo je naš prvi korak. Sad ovdje bih komentirao samo kratko. Jezik VHDL nije osjetljiv na velika i mala slova, što znači da smo ovu ključnu riječ isto tako mogli napisati ovako. I to bi isto bilo u redu, znači library. Međutim, ja ću se probati držati nekakve možda dobre prakse, barem da sve pišem na isti način, jel? Da se ne dogodi da pišete ovako nešto, y, jer je, ok, možda cool izgleda, ali je totalno teško čitljivo. Evo ga ovako, znači library i use. Ok, znači to je prvi korak. E sad, sljedeći korak je primijetiti da ovaj naš sklop, ajmo iskoristiti malo crvene boje, pa ovako zaokružiti ovo. Vidite, ima nekakvo sučelje prema okolini. Znači, ima sučelje prema okolini. Kako ga okolina vidi? Znači, ako nas ne zanima što se unutra događa, odnosno na koji način on transformira ulaze u izlaze, ono što okolina vidi ovdje jest jednu crnu kutiju koja ima 4 ulaza i ima jedan izlaz. E, upravo to je zadaća definicije sučelja sklopa. Znači, sučelje sklopa mi govori o tome kako okolina vidi ovaj sklop. Okolina ne zna što taj sklop radi, kako on unutra funkcionira, kako je implementiran. Okolinu zanima koje ulaze ima taj sklop i koje izlaze ima taj sklop. U našem konkretnom slučaju radi se o sklopu koji ima 4 ulaza i jedan izlaz. E sad, prilikom definiranja sučelja, znači primijetite, mi smo ovdje nacrtali nekakve žice. I sad postavlja se pitanje, dobro, kad radimo formalni opis ovog sklopa,
Kakvi podaci se mogu razmjenjivati ovim žicama? Znači, je li to samo, recimo, logička nula i logička jedinica? Ili možda neki širi skup podataka? I VHDL ima nekoliko tipova podataka koje možemo koristiti za opisivanje signala ili vrijednosti koje se razmjenjuju, za opisivanje podataka koji se razmjenjuju između okoline sklopa i samog sklopa. E sad, ono što ćemo mi koristiti je tip podataka koji se zove STD logic. Znači, STD logic definira da se, recimo, kroz ovaj ulaz A našeg sklopa tehnički može razmjenjivati čak 9 različitih vrijednosti podataka. Recimo, one standardne vrijednosti su logička nula i logička jedinica. Jel, to je ono sa čime smo do sada radili i to nam je zapravo, to je osnova nad kojom je definirana ova naša jednostavna dvočlana Boolova algebra u kojoj radimo čitav ovaj semestar. Međutim, osim ovih vrijednosti 0,1, recimo još jedna interesantna vrijednost je koja omogućava modeliranje situacija kada napravite, primjerice, kratak spoj. Dakle, imate jedan sklop i njegov izlaz, kratko spojite sa drugim sklopom i sad, recimo, ovaj sklop na izlazu pokušava držati logičku jedinicu, ovaj sklop na izlazu pokušava držati logičku nulu. To se teoretski može dogoditi i VHDL želi, recimo, vam ponuditi mogućnost da detektirate takve situacije i da opisujete sklopove koji imaju možda takvo ponašanje i da ga uspijete onda prilikom testiranja otkriti. E sad, ta vrijednost ima oznaku x, znači veliko slovo x. Ono kolokvijalno, rekli bismo, nastao je kratak spoj. Dakle, imamo visoku naponsku razinu, imamo nisku naponsku razinu i realni sklopovi ovakvo stanje ne bi izdržali dugo vremena. Znači, realan sklop bi relativno brzo prestao sa radom u takvim okolnostima i vjerojatno nepovratno prestao sa radom. E sad, postoji još čitav niz drugih vrijednosti, njih konkretno može biti čak 9. Od tih 9 ja ću spomenuti ovdje još jednu i zatim se osvrnuti na nju i zapravo vas naučiti kako raditi sa tom vrijednošću, jer nju ćemo često vidjeti u simulacijama. A to je veliko slovo U. Dakle, ovo veliko slovo U dolazi od engleskog uninitialized, uninitialized. Dakle, uninitialized, neinicijalizirana vrijednost. E sad, o čemu se radi? Pa radi se o tome da ako modeliramo, recimo, digitalne sklopove koje imaju neko kašnjenje, i recimo neka je kašnjenje digitalnog sklopa 10 nanosekundi, u trenutku kad pokrenemo simulaciju tog sklopa, mi možda znamo već u trenutku T je nula, što je na njegovim ulazima, koje su vrijednosti. Ali dok ne protekne tih 10 nanosekundi, mi ne znamo što je na njegovom izlazu. Ali ako je na izlaz tog sklopa spojen neki drugi sklop, onda, ok, simulator sad na neki način mora reći što je dovedeno na ulaz tog drugog sklopa, poče već od nulte nanosekunde, znači u trenutku kad smo pokrenuli simulaciju. I upravo za potrebe modeliranja takvih situacija, znači u VHDL-u imamo u okviru tipa STD logic jednu od 9 vrijednosti koju označavamo sa ovim slovom U, uninitialized, neinicijalizirana vrijednost. E sad, što znači da je vrijednost nekog signala ili da na nekoj žici imamo vrijednost U? Pazite, to ne znači da je nastao kratki spoj, kao što je situacija recimo kod ovog X-a. To ne znači nekakvu pogrešku u radu ovog sklopa. To zapravo nam govori o tome da simulator u tom trenutku ne zna
koju vrijednost, koja se vrijednost nalazi na toj žici. Naravno, ako se radi o našim klasičnim sklopovima, pa na toj žici je ili logička nula ili logička jedinica, to ne može biti nešto treće u ovim standardnim situacijama. Međutim, simulator naprosto ne zna što je u tom trenutku na tom mjestu i onda će iskoristiti ovu vrijednost u da bi nam dojavio takvu informaciju. E sad, kako se radi sa tim vrijednostima, kako operatori djeluju nad tim vrijednostima, možemo iskoristiti sada nekoliko minuta, pa prije nego što nastavimo sa opisom ovog ovdje sklopa, možemo to prokomentirati. Evo ga, ajmo pogledati ovako. Znači, recimo da imamo invertor. Evo, standardni simbol invertora. Ulaz A i na izlazu pišemo A komplement. E sad, što A može biti? Pa A može biti 0, A može biti 1 i ono što ćemo vas tražiti da razumijete u okviru ovog kolegija je proširenje ove Boolove algebre na još ovu vrijednost U. I sad ajmo vidjeti. Znači, ako je na ulazu invertora logička 0, onda će na izlazu biti 1. Jel? Ako je jedinica na ulazu, onda će na izlazu biti 0. Znači, to su standardne definicije negacije, odnosno operatora komplementa. Međutim, što će biti na izlazu invertora ako je na ulazu... E sad, ovo treba reći na pravi način. Jel? Ako je na ulazu nepoznata vrijednost, dakle, ili 0 ili 1, ali ja ne znam što je tu. I sad, ako to postavite na taj način, znači to nije nikakva mistična vrijednost, nego naprosto taj U signalizira ovdje da ja ne znam je li tamo 0 ili 1, pa onda ću reći, ok, ček da vidim. Ako bi bila 0, onda bi na izlazu bila jedinica, međutim, ako je na ulazu jedinica, onda bi na izlazu bila 0. Pa, ok, ako ne znam što je na ulazu, a onda ne znam niti što je na izlazu. I vidite, ovo je definicija djelovanja, pa mogu reći i u VHDL-u operatora NOT, koji ćemo pisati ovako izrazima. Dakle, recimo not A će se ravnati, dakle ovaj unarni operator not će se ravnati po ovoj tablici istinitosti. Znači, za vrijednosti 0 i 1 ponaša se u skladu sa standardnom definicijom komplementa, za vrijednost U rezultat je također vrijednost U. Ok, ovo je bilo jednostavno. Ajmo sada pogledati, međutim, logički i. Što se sa njime događa? Dakle, A, B i ovdje imamo A puta B. Ok. E sad, mogli bismo napisati ovakvu tablicu, međutim, bit će mi jednostavnije možda sad ovo prikazati na malo drugačiji način. Kao što smo umjesto tablica istinitosti za potrebe minimizacija često koristili K tablice, koje ovaj jednodimenzijski prikaz od ozgo prema dolje pretvaraju u dvodimenzijski prikaz s kojim je lakše raditi, tako ću djelovanje ovog operatora prikazati isto tako, vidite, u dvije dimenzije. Znači ovako, napravit ću malu tablicu koju ću podijeliti u tri stupca i tri retka. Evo ga ovako. Ovdje će biti ulaz A, ovdje će biti vrijednosti ulaza B. I sad pazite, vrijednost ulaza A može biti 0, može biti 1 ili može biti U. Vrijednost ulaza B može biti 0 ili 1 ili U. Znači imam po tri mogućnosti za svaku od ovih varijabli, odnosno 3 na kvadrat, 9 različitih situacija u kojima se ovaj logički sklop može zateći. Ok, pa ono što znamo slijedi iz standardne definicije logičkog i, znači 0 puta 0 je 0, 0 puta 1 je 0, 1 puta 0 je 0, 1 puta 1 je 1. E sad postavlja se pitanje što se događa međutim u prisustvu ove vrijednosti u. Recimo koliko je 0 puta u, znači ako je a 0, a b u. I sad je vrlo jednostavno odgovoriti na ovo pitanje. Zašto? Pa zato što je a 0, a b je, znači gledam 0 puta, b je u, ali taj u zapravo kaže ha, ili je 0 ili je 1. Dakle, gledajte na taj način, ali ja ne znam što je, jel upitnik. Ne znam koja je od ovih vrijednosti. Međutim, koja god da je, rezultat ove operacije je jednoznačan. Dakle, 0 puta 0 je 0, baš kao što je i 0 puta 1, 0. Prema tome, rezultat je 0.
Evo ga, i 0 puta u, odnosno komutativno u puta 0 će biti 0. E sad, ono što nam je ostalo ovdje dalje je pogledati, recimo, što je sa 1 i u, koliko je 1 puta u. Ali tu će nam ova analiza sad opet pomoći da to razriješimo. Znači, 1 puta što može biti u, znači može biti 0 ili može biti 1. Ok, ako je u, znači ne znam što je, ali ako je u bio 0, onda piše 1 puta 0, to je 0, a ako je bio 1, onda piše 1 puta 1, pa to je 1. E sad primijetite, ovdje više ne mogu reći jednako jedna vrijednost, jer jedna vrijednost zapravo ne postoji. Rezultat ove operacije ovisi o tome što je bio ovaj u. Prema tome, ako ne znam koja je to bila vrijednost, onda ne znam niti što će biti rezultat ove operacije. Prema tome, 1 puta u ponovo će biti u. I isto tako, u puta 1 uz istu argumentaciju će biti u. I naravno, u puta u je onda bez imalo diskusije dalje ponovo u, jer sad smo tek u situaciji da niti znam što je a, niti znam što je b, pa rezultat onda može biti svašta. E sad, ovu tablicu, znači djelovanja logičkog i, što bismo u VHDL-u zapisali ovako, dakle a and b, trebamo znati. Znači, ovo ćemo očekivati da znate. Treći operator koji nam je ostao je operator ili. Znači, ajmo pogledati njega. Opet ću napraviti a, b i onda ovdje imamo a plus b. Dakle, idemo vidjeti u VHDL-u, to bi bio a or b. Znači, algebarski zapis ovog izraza bi bio a or b. Ponovo ćemo iskoristiti tablični prikaz. Znači, idemo napraviti 3 puta 3. Znači, onda nije baš pametno na pola to presjeći. Evo ga, ovako, 3 puta 3. Znači, tu će nam biti a, tu će nam biti b. A može poprimiti vrijednost 0, 1 ili u. B može poprimiti vrijednost 0, 1 ili u. Ok, uz standardne definicije operatora ili, djelovanje nad skupom 0, 1 znamo. Znači, 0 ili 0 je 0, 0 ili 1 je 1, 1 ili 0 je 1, 1 ili 1 je 1. Ok, ostaje nam za razriješiti, recimo, koliko je 0 ili u. Pa ajmo pogledat. Evo ga, 0 ili... ok, može biti 0 ili 1. Dakle, ne znam što je, ali nešto od toga je. Pa da vidimo, 0 ili 0 je 0, 0 ili 1 je 1. Ok, nema konsenzusa. Dakle, rezultat ovisi o tome što je bio b. Prema tome, 0 ili u će ponovo biti u. Ako ne znam što je b, ne znam niti što je rezultat. Uz istu argumentaciju, naravno, u ili 0 će također biti u. Ajmo vidjeti sad ovaj slučaj 1 ili u. Da vidimo što će to biti. 1 ili 0 ili 1. Ok. Da vidimo. Pa 1 ili 0 je 1. 1 ili 1 je 1. Ok, rezultat je jasan. Dakle, mora biti 1. Čim je na jednom ulazu logička jedinica, drugi ulaz više nije bitan. Dakle, bilo da je 0, bilo da je 1, rezultat operacije će sigurno biti 1. Prema tome, 1 ili u, baš kao i u ili 1 je 1. U ili u je opet ponovo u. Znači, ako ne znam što je a i ne znam što je b, pa onda ne znam niti što je rezultat. Ok. I prije nego što krenemo dalje, skrenuo bih vam pažnju možda na još jedan nezgodan moment, odnosno nezgodnu posljedicu ove priče, a to je da ako imate recimo izraz tipa a puta a komplement, znači a puta a komplement. E sad, u našoj dvočlanoj Boolovoj algebri mi znamo da je ovo uvijek jednako nula. Međutim, uz proširenje na ovu tročlanu Boolovu algebru, situacija se mijenja. Zašto? Ajmo ovo zapisati u VHDL-u kao algebarski izraz. Dakle, ovo bi bilo a and not a. Dakle, ovaj izraz želimo evaluirati uz a jednako u.
Ajde da vidimo što će se sada dogoditi. Znači, što ovdje piše? Ovdje zapravo piše u and not u. Uz not ne treba stavljati zagrade, zato što not je većeg prioriteta od and, prema tome kao da pišu zagrade, not će prvi djelovati. E sad gledajte, tablicu djelovanja operatora not smo već napisali. Dakle, not u je zapravo u. Prema tome, ovaj ovdje izraz se sad svodi na u and u. A tablicu djelovanja operatora and, evo je ovdje, dakle u and u je u. Ok, nije nula. I ovoga čovjek treba biti svjestan. Ok, sad kad smo definirali ove osnovne pojmove, ajmo se vratiti na početni sklop. Dakle, započeli smo opisivanje ovog ovdje sklopa jezikom VHDL. Napisali smo ovaj prvi dio datoteke, znači retke koji se odnose na uključivanje biblioteka i paketa. Slijedi ovaj drugi dio, dakle definicija sučelja sklopa. Pa kako izgleda ovo sučelje? Ovo sučelje ima četiri ulaza, dakle evo ih ovdje, znači to su ulazi. I ima jedan izlaz, dakle ima jedan izlaz. Ok, kako pišemo opis onda ovog sklopa, odnosno kako definiramo sučelje? Ajde da se vidi ovo sve. Znači u VHDL-u za to postoji ključna riječ entity. Dakle, entity. I onda moramo dati naziv samog sklopa. Dakle, to je sučelje kojeg sklopa? Pa evo ja ću ovaj sklop nazvati baš sklop. Znači, u jeziku VHDL, evo na njega ćemo se referencirati pod nazivom sklop. Znači, entity sklop i onda dođe iz port, otvorena zagrada. I sad možemo navoditi ulaz po ulaz. Recimo A, dvotočka, znači pričamo o ulazu A, dvotočka, to je ulaz. Znači, to kaže ova ključna riječ in. I onda moramo reći koji tip podataka se koristi za modeliranje ovog ulaza, odnosno vežice doslovno. I rekli smo koristit ćemo std logic. Znači, evo ga, tu smo, i zato smo ispričali ovu čitavu priču o ovom tipu i napravili malu digresiju. Znači, std logic i onda dođe točka zarez ako nismo gotovi. Ako smo gotovi, onda ne bismo pisali ovu točku zarez. Znači, a dvotočka in std logic. E sad, na isti način, ajde napravit ću još. Evo, b dvotočka in std logic. Još nisam gotov, ima još stvari, pa dođe točka zarez. I sad, vidite, ako imamo više ulaza koji su svi ulazi, jel, istog su tipa, znači ulazi i istog podatkovnog tipa, onda ih možemo navesti više skraćenom sintaksom. Znači, evo sad ću iskoristiti to, pa reći još i c zarez d, dvotočka su također in std logic. I budući da još nisam izlaz definirao, znam da nisam gotov, pa onda stavljam točku zarez. I sad vidite, ovo sve smo mogli zapravo i pokratiti onda u jedan redak, efektivno, znači a zarez b zarez c zarez d, dvotočka in std logic točka zarez. Ok, ostao nam je izlaz f, znači f dvotočka, to je izlaz, koristi se ključna riječ out, a vrijednosti koje se mogu pojaviti su definirane istim našim tipom std logic. I sad sam gotov sa definicijom sučelja, znači nema više točka zareza, zatvaram oblu zagradu, vidite od ovog porta gore gdje smo je otvorili, sad dođe točka zarez i zatim dođe end i onda možemo staviti naziv sklopa, znači end sklop. Dakle, ovo je sučelje sklopa koje modeliramo. Primijetite, to je ovaj drugi dio definicije opisa sklopa jezikom VHDL. Treći dio se fokusira na unutrašnjost sklopa. Dakle, jednom kad znamo na koji način okolina komunicira sa ovim sklopom, kakve vidi njegove ulaze, kakve vidi izlaze, onda treći dio se bavi opisivanjem de facto same realizacije sklopa. Znači, na koji način sklop ostvaruje
funkciju koju ostvaruje. E sad, u VHDL-u to možemo napraviti na tri načina. Znači, pričat ćemo o arhitekturi sklopa, jel, to je taj treći dio. I ta arhitektura sklopa može biti u jednoj široj podjeli ovako ponašajna, znači ili strukturna. A ova ponašajna u širem smislu dijelimo ju na ponašajnu u užem smislu i dijelimo ju na model toka podataka. Dakle, model toka podataka. Podataka. Evo ga, znači model toka podataka. Ok, ajmo za početak ponašajna versus strukturna u širem smislu. Kod, možda je jednostavnije krenuti od strukturne. Kod strukturnog modeliranja polazimo od pretpostavke da imamo nekakve jednostavnije komponente koje samo treba doslovno žicama povezati kako bi se ostvarila funkcionalnost naše komponente. Možda lijep primjer toga jest ako razmišljate možda o računalu, pa prisjetite se kako izgleda matična ploča, pa se sjetite onda, ok, čekaj, na matičnoj ploči je bilo dosta različitih čipova. Ok, to je strukturni model. Dakle, naše računalo je na matičnu ploču popikalo određen broj nekih drugih čipova, dakle sklopova koji obavljaju određene funkcionalnosti, i na matičnoj ploči se nalaze vodiči koji izlaze nekih sklopova, spajaju sa ulazima nekih drugih sklopova. Znači, to je strukturni model, gdje kažemo naprosto imamo nekakve jednostavnije komponente, njih žicama treba povezati na taj i taj način, i time smo zapravo definirali što radi i naš sklop. E sad, ta funkcionalnost nije evidentna. Dakle, ono, kad pogledate taj opis, nije baš iz njega jasno, okay, što točno radi taj sklop. Mi vidimo kako je on izgrađen. Ideja ponašajnog opisa je dati puno eksplicitnije tu vezu kako se na temelju ulaza generiraju izlazi. Pa model toka podataka, vidite, opet ću krenuti ovom stramputicom ovdje, znači, jedna podvrsta ponašajnog modela u širem smislu je model toka podataka. Model toka podataka naprosto kaže kako se ulazi transformiraju u izlaze nekakvim jednostavnim logičkim izrazima. Evo, i najjednostavniji opis ovog sklopa bi bio opis modelom toka podataka, koji bi u sebi sadržao doslovno jednu ovakvu naredbu koja bi rekla, ok, izlaz y generira se tako da mu se pridruži vrijednost prema ovom ovdje logičkom izrazu. Znači, to bi bio model toka podataka. E sad, ponašajni model u užem smislu će nam omogućiti da umjesto ovakvih izraza koji su relativno ograničeni, praktički funkcionalnost opisujemo u jednom pojednostavljenom proceduralnom programskom jeziku, ali taj se onda piše u jednoj posebnoj okolini koju nazivamo blokovi proces. U tim blokovima proces možemo zadati niz naredbi koje imaju slijednu semantiku, znači izvode se od prve prema posljednjoj, točno redoslijedom kojim su napisane. Osvrnut ću se i na jedan i na drugi od ovih opisa. Pa evo, ja ću za početak napraviti onda model toka podataka za ovaj ovdje sklop. Što to konkretno znači? To znači da ćemo definirati arhitekturu na sljedeći način. Dakle, arhitektura uvijek ide sa ključnom riječi architecture. Znači, architecture. Onda moramo dati nekakvo ime. Pa, evo, rekli smo model toka podataka, eto, MTP. Znači, model toka podataka. I onda moramo reći od kojeg sklopa. Znači, of sklop is. I primijetite kako je sintaksa jezika VHDL zapravo odabrana tako da praktički možete rečenicama engleskog jezika pričati, davati izjave. Znači, architecture MTP of scope is, i evo sad ćemo dati onda taj opis. Započinjemo sa opisom, dakle dođe ključna riječ begin, i nakon toga imamo samo jednu naredbu,
Znači, u izlaz y, ok, dim je manje, u izlaz y treba pridružiti vrijednost a and b or c and d. Točka zarez. Evo ga, naredba je gotova. I zatim zatvaramo opis sa end mtp. Točka zarez. Znači, opet, kako se arhitektura zove, zove se mtp, ključna riječ end ponavlja tu informaciju. Znači, end mtp. I sad, evo našeg sklopa. Znači, ovo je njegov čitav opis. Dakle, sastoji se od tri dijela i ajmo naučiti još malo VHDL-a. Sa dva minusa započinju komentari. Dakle, ovo je prvi dio koji predstavlja predstavlja što je ovo, definicija biblioteka i korištenih paketa, simbola, funkcija i tako dalje. Zatim drugi dio, vidite, definicija sučelja sklopa i konačno, evo nam ovdje treći dio, definicija arhitekture sklopa. U našem slučaju model toka podataka. Model toka podataka. Evo ga. Znači, napravili smo model toka podataka. Ja ću ovo snimiti i sad da vidimo. Ajmo ovaj sklop odsimulirati. Sklop. Ok. Ovaj mali programčić koji sam upravo pokrenuo, imate ga javno dostupnog, stavili smo ga na internet. To je programčić koji je vaš bivši kolega Dominik Stanojević, evo i piše ovdje informacija, napravio kao jedan pojednostavljeni sustav koji može proanalizirati ovako određene vrste opisa u VHDL-u koje nisu pretjerano komplicirane, recimo blokovi proces koje sam malo prije spomenuo nisu podržani, ali većina ovih ostalih relativno jednostavnih stvari koje su nam praktično korisne zapravo jesu podržane i ono što nam omogućava je da uživo mijenjamo ulaze i gledamo što se događa sa izlazima. Vidite, ako su inicijalno ABCD svi U, pa izlaz će biti U. Mogu ovo sve resetirati na nulu. I sad interesantno, ajmo vidjeti, ok, zašto se ovo dogodilo. Znači, kad su A, B i C nula, neovisno o U, rezultat je već nula. Ajmo vidjeti sliku. Znači, da vidimo. Kad su A i B nula, onda je nula puta nula nula, ili C je nula, nula ili nula je nula, i doista, ok, gledajte, znači ako je ovdje nula, nula puta što god je nula. I vidite, neovisno o tome što je na ulazu D, izlaz je nula. Ok, ali idemo sad vratiti sve u definirane vrijednosti i sad možemo gledati. Ok, kako bismo ovaj izlaz učinili da mu je vrijednost 1? Pa svakako D moramo postaviti na 1 i onda još recimo ili C mora biti 1 ili istovremeno A i B moraju biti 1. I da vidimo, evo ako je C 1, opla, izlaz je 1. Ako A i B su 1, evo ga, izlaz je 1. Dobro, znači na ovaj način kad napravimo nekakav jednostavan sklop, možemo provjeriti jesmo li to dobro napravili, tako da mišem doslovno definiramo vrijednosti i gledamo kako sklop reagira na njih. Ok, u VHDL-u možemo vrlo jednostavno modelirati kašnjenja sklopova. Recimo da ova naša crna kutija koju trenutno modeliramo, čiji je ovo model toka podataka, izlaz generira sa kašnjenjem od 10 nanosekundi. Ok, sad s obzirom da ću ja mišem kliketat, onda 10 nanosekundi neću primijetiti, jel? Pa ja ću to kašnjenje onda staviti na nekakvu skalu da vidimo da postoji to nekakvo kašnjenje. Znači, u VHDL-u koristimo ključnu riječ after. Dakle, kaže signalu F, izlazu F, pridijeli vrijednost koja se računa po ovom izrazu nakon, recimo, jedne sekunde. Evo ga, znači nakon jedne sekunde. Ajmo vidjeti kako će sada naš sklop raditi. Da vidimo, evo ovo ću sve staviti na
I sad pazite, kad ovo stavim na nulu, još je u, evo ga, sekundu kasnije, pojavila se nula, ok? I rekli smo d mora biti 1 i dovoljno je da c bacimo u 1. Ajmo vidjeti, znači evo, klik, sekunda kasnije, 1. Maknem, sekunda kasnije, 1. Ok. Znači, ako za potrebe simuliranja rada sklopa želimo koristiti kašnjenja, to možemo napraviti na način da iskoristimo ovu ključnu riječ after. Međutim, jednu stvar ovdje svakako treba naglasiti, a to je da kašnjenja na ovaj način definirana zapravo nisu sintetizabilna. A što to konkretno znači? Pa u okviru laboratorijskih vježbi, recimo studenti koji koriste one FPGA pločice, ovakav dizajn mogu sintetizirati u FPGA čip. Ulaze A, B, C, D mogu povezati sa ulaznim sklopkicama, a izlaz F može upravljati recimo nekakvom lampicom. I sad ako vi ovdje kažete ovaj after jedna sekunda, sintetizator te informacije naprosto zanemaruje, kao da ih niste niti napisali. Zašto? Zato što tehnologija u koju obavljate sintezu ovog sklopa ima svoje vremenske parametre i oni su takvi kakvi jesu. Znači, ne možemo tražiti od sklopa da izlaz generira točno jednu sekundu nakon što su se ovdje promijenili ulazi. Znači, ova ključna riječ after više je podržana u jeziku kao jedan mehanizam koji omogućava, ako znamo koja su vremenska ograničenja, recimo nekakvih porodica sklopova, da ih na ovaj način preciznije modeliramo i da onda pogledamo kroz simulaciju kako će se taj sklop ponašati bez potrebe da ga fizički sintetiziramo. Znači, to je primjena ove ključne riječi after. Ok. Umjesto da imamo jedan izraz ovog tipa, ovaj opis smo mogli napraviti i mrvicu drugačije. Recimo, mogli smo reći ok, na temelju a signala a i b računa se tu nekakav međusignal, vidite ovdje, i ja imamo dati nekakvo ime. Evo, ja ću ga označiti kao interni signal 1, znači i1, koji je jednak a i b. E sad, taj signal se dovodi na ili sa ulazom c i generira ovaj interni signal 2, i zatim interni signal 2 množi se, logički se množi sa d i generira izlaz f. Primijetite, koristio sam ovdje ovaj pojam interni signal. Zašto interni signal? Pa to su žice koje tehnički postoje u našem dizajnu, međutim nisu vidljive izvana. Znači, one nisu niti ulazi sklopa, niti izlazi sklopa. To su naprosto nekakve žice koje nam trebaju da bismo mogli opisati arhitekturu ovog sklopa. Ok, pa evo ja ću onda sad iskopirati ovaj opis, sklop u, ajmo ga nazvati samo sklop 2, evo, otvorit ćemo ga i ajmo prepraviti onda ovaj opis. Znači, evo, neka to bude naš sklop 2 i arhitektura sklopa 2. Evo, i dalje će biti model toka podataka. Međutim, gledajte što ću sad napraviti. Reći ću da mi trebaju još dva interna signala. I interni signali se definiraju unutar arhitekture prije ključne riječi begin, znači prije nego što stvarno krenemo sa opisom sklopa. Ok, pa signal i1, i sad možemo koristiti isto kao što smo u slučaju sklopa, znači istovrsne vrijednosti mogli sa zarezom samo nabrojati, pa tako možemo i ovdje. Znači, signal i1 i2 dvotočka. I sad primijetite, ovo su interni signali, oni nisu niti ulazi niti izlazi, njih se izvana ne vidi. E sad, ako ih se izvana ne vidi, onda nema ove oznake smjera, dakle nije niti in niti out, on je naprosto interni signal i onda moram reći samo kojeg je tipa, znači STD logic. I jednom kad sam ovo napravio, onda mogu reći ok, recimo ajmo pogledati ovaj F, znači izlaz F definira se kao AND između i2 i d. Znači, f definira se kao AND između i2 i d.
OK. Primijetite također, evo stavio sam ovdje malo slovo D u sučelju veliko slovo D, može. Znači, rekao sam VHDL nije osjetljiv na velika i mala slova, iako bi možda bilo dobro da budemo konzistentni, pa evo ja ću ipak to vratiti natrag na veliko slovo D. Onda, recimo, I2, ok, znači, njegova vrijednost se definira prema izrazu I1 or C. Znači, I1 or C. Ok, i onda I1, njegova vrijednost se definira prema izrazu A and B. E sad, ovo je i dalje model toka podataka, znači vidimo jasan je put kako se ulazi transformiraju malo po malo prema izlazima. Međutim, na ovoj razini čak mogu sad onda definirati kašnjenja po ovim osnovnim logičkim sklopovima de facto. Dakle, mogao bi reći da ovaj and radi after, recimo jedna sekunda. Pa mogu bi reći da or također after jedna sekunda. Pa a and b after jedna sekunda. Ok, i sad kad imamo ovakav opis sklopa, ajmo pogledat što će se dogoditi. Evo, ajmo pokrenuti simulaciju tog sklopa da vidimo. Znači, ovo ću sve staviti, ne, sve na nulu. Ok. I, dobro, recimo kako sad ovo u 1 i ovo u 1, 1, 2, ok, po prilici 2 sekunde su prošle, vidite, prije nego što se izlaz promijenio. Zašto su 2 sekunde prošle? Pa zato što ako sam istovremeno C i D prebacio u 1, dakle, najprije trebalo sačekati sekundu da ovaj sklop generira jedinicu i onda ta jedinica sa ovom jedinicom sekundu kasnije se pojavila vani. To znači, ako C sad spustim u nulu, treba će po prilici 2 sekunde da izlaz padne u nulu. Dakle, nula, sekunda, dvije, evo ga, po prilici. Znači, recimo, to je to. Ok, znači, to nam je model toka podataka. Dobro, ja ću u nastavku napraviti model još jednog sklopa koji smo upoznali na predavanjima, a taj sklop je potpuno zbrajalo. Pričali smo danas o njemu, znači potpuno zbrajalo, evo ga, oznaka je bila full adder. Sjetite se tog sklopa, znači on je imao dva ulaza, a i B i imao je carry in. Dakle, carry in generirao je sumu i generirao je carry out. Ok. E sad, ovo je lijep primjer, zato što je ovo jedan sklop koji, recimo, ima tri ulaza i dva izlaza. Ajmo napraviti model tog sklopa. Znači, gedit. Evo, nazvat ćemo ga FA, kao full adder. Znači, VHDL. Dobro, znači library IEEE, onda use IEEE.stdlogic1164.all. Dobro, kako izgleda njegovo sučelje? Znači entity FA, ok, is port, otvorim zagradu. I sad što on ima? Pa ima A, B i C in, koji su ulazi, dakle in, std logic. Nisam gotov, pa dođe točka zarez. Ima S i C out, koji su out, dakle izlazi, std logic. Gotov sam, pa ne ide točka zarez, nego zatvaram zagradu od ovog porta i nakon toga točka zarez i onda end FA. Ajmo napraviti arhitekturu, isto model toka podataka. Znači, architecture, evo, model toka podataka, MPP. Of, naš full adder is. Ok, sad, ajde ovo možemo riješiti bez internih signala, odmah ćemo napisati izraze. Evo ga, begin. Znači, što, u S idemo postaviti vrijednost i ona se računa kao A XOR B XOR C. Primijetite operator XOR
je asocijativan i komutativan, pa zbog toga ne treba zagrade. Recimo, nor b, nor c je izraz koji se u VHDL-u ne bi preveo dobro. Znači, ovdje biste dobili prijavljenu pogrešku, zato što ovdje, ovisno o tome kojim redoslijedom se računaju ove vrijednosti, konačan rezultat će se razlikovati. XOR, međutim, nije takav, jel? I on baš treba za definiranje bita, bita sume, a cout se računa kao a and b or, i sad tu će ona trebati zagrade, dakle a and b or, c in and, dobro, i onda ću tu trebati zagrade, ovako, a xor b. Evo ga. I onda kaže and model toka podataka, znači and mtp. Dobro. Primijetite, znači imamo dva izraza i ta dva izraza, možda je ovo još jedan bitan moment ovdje za napomenut, možda već kod opisa ovog sklopa. Primijetite, ovdje smo dali ova tri izraza. Dakle, kako se računa f, kako se računa i2, kako se računa i1. Međutim, njihov poredak ovdje je apsolutno nebitan. Zašto? Zato što opis sklopa ne smijemo gledati kao nekakav proceduralan programski kod koji od vrha prema dnu definira redoslijed izraza koji obavljaju nekakve manipulacije na temelju toga računaju rezultat. Ne. Dakle, ovdje u arhitekturi, u našem slučaju, imamo naprosto tri izraza koja uvijek vrijede. Dakle, f se uvijek računa kao i2 and d. i2 istovremeno, paralelno, ono uvijek se računa kao i1 or c. i1 uvijek se računa kao a and b. Prema tome, mogao sam ovako to napisati. Ovaj redoslijed je potpuno nebitan i nema nikakvog utjecaja na konačan rezultat rada ovog sklopa. Znači, mi ovdje naprosto definiramo kako je sklop izgrađen, dakle, što od čega je on sastavljen. I tu poredak nije bitan. Dobro, vratimo se na naš full adder. Znači, ovdje potpuno isti komentar, jel da? E sad, jednom kad smo napravili ovo ovdje, onda bismo mogli pogledati, recimo, kako napraviti, za početak, ajmo provjeriti jel ovo radi. Evo ga. Dakle, idemo pokrenuti ovaj jednostavan simulator. Znači, FA, VHDL, opla, šta declare signal C, šta sam napravio? Bravo ja, naravno. Dobro, dakle, C in, jel da? Dakle, A XOR B XOR C in i ovdje ulazi su A B i C in. Tako je, fiu, dobro je. Da vidimo, znači 0, 0, 0. Ok, 0 plus 0 i carry in 0 su naravno 0. Recimo 1 plus 0 plus 0 je 1 i nema prijenosa. 0 plus 1 plus 0 je 1 i nema prijenosa. 1 plus 1 plus 0 je 2. E sad sjećate se ono u binarnom brojnom sustavu, 2 zapravo je dvobitni broj već. Znači, viša znamenka je 1 i postoji prijenos, rezultat je 0. Pa recimo 1 plus 1 i još plus carry in je zapravo 3. To znači imam prijenos i rezultat je 1. Evo ga. Dakle, naš sklop radi dobro. Odlično. E sad, kako napraviti sklop koji smo također danas vidjeli u onom terminu za predavanja, a ta je paralelno zbrajalo. Ajmo napraviti 4-bitno paralelno zbrajalo. Ok, sjećate se kako se gradi. Dakle, uzet ću više ovakvih sklopova. Evo ga, uzet ću više ovakvih sklopova. I tu mi negdje treba ovaj četvrti. Znači, evo ga, ovako, ovako, ovako. Pazite, ovo su sve ovi naši FA, FA, FA. Znači, to su sve naši sklopovi. Interne oznake svugdje su iste. A, B, A, B, A, B, C in, C in, C in, C out, C out, C out, S, S, S. Ok. Evo ga ovako. Svi oni imaju ovdje po ova dva ulaza.
I imam ovaj ovdje, carry in. Dobro. E sad, ajde samo da malo mjesta ovdje napravimo. Kako će izgledati naš sklop? Znači ovako. Ajmo sučelje tog sklopa označiti. Evo ga ovako. Pa može. Dakle, ovo isto može ići van. Ok, znači ovo će biti, pa izvući ću čak ovaj ovdje, znači van, neka i njega imamo. Kad već imamo carry out ovdje, neka imamo slobodan ovaj carry in. E sad pazite, ovo paralelno zbrajalo možemo promatrati kao sklop koji ima 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 nekakvih ulaza. Međutim, više bi imalo smisla to promatrati ovako. Ok, čekaj, to je jedan sklop koji dobije ulaz A koji je 4 bitovni. Dobije ulaz B koji je 4 bitovni. Dobije C in koji je jednobitovni. Generira rezultat S koji je 4 bitovni i generira cout. Ok, i sad naravno trebao sam pisati oznake unutra, evo ga. A, B, C, in, S, C, out. Ok, zašto ovo više ima smisla? Pa zato što ovo semantički bliže opisuje ovaj sklop. Ovaj sklop nema 9 ulaza. Ovaj sklop ima 3 ulaza, dobije 2 4 bitna broja, i dobije ulazni prijenos. Generira 4 bitni rezultat i izlazni prijenos. E sad, to nas vodi onda prema modeliranju ovakvih de facto snopova žica, vidite, posebnim tipom signala koji se zove STD Logic Vector. I ono što ćemo koristiti za opisivanje, recimo, ulaza A, će biti A in i onda ćemo reći da je on STD logic vektor i koji se sastoji od 4 žice i te žice ćemo numerirati indeksima 3 down to 0. Evo ga. Točka zarez. Dakle, ovo će biti jedan redak koji će nam pričati priču o ulazu A. Dakle, ulaz A je efektivno snop od 4 žice. I gledajte, za nas izvana to će biti žica A3, žica A2, žica A1 i žica A0. Isto tako, ulaz B3, dakle ulaz B druga žica, ulaz B prva žica, ulaz B nulta žica. I tu ćemo imati carry in, tu ćemo imati carry out i onda ćemo imati izlaz S treća žica, S druga, S prva, S nulta. Znači ima smisla koristiti jedno ime za modeliranje snopa žica koji konceptualno predstavlja zapravo je jedan semantički povezan podatak. Znači, to je naš ulazni četiribitni broj A. I onda umjesto da izmišljam 4 imena, mogu izmisliti jedno, dakle to je A, i definirati da je to naprosto sabirnica od 4 žice. Svaku od njih mogu indeksirati ovom sintaksom, znači gdje kažem naziv pa obla zagrada, znači nismo u C-u, nemojte pisati uglate zagrade, jel? Znači obla zagrada pa indeks, znači žica koja vas zanima i zatim zatvorena obla zagrada. Ok, e sad, ovom sklopu ću dati ime zbrajalo. Zbrajalo i njega ću modelirati. E sad vidite, za izradu modela ovog sklopa očito trebam strukturni model. Znači ja sad više ne radim model toka podataka. Ovdje nije evidentno kako se recimo dobije podatak na ovom ovdje izlazu. Ono što ovdje vidim jest da se taj podatak javlja kao izlaz ove ovdje komponente.
Okay. A ta komponenta je povezana sa ovom komponentom putem ove ovdje žice, znači C out ove lijeve šalje vrijednost u C in ove, odnosno ove desne u C in ove lijeve i tako dalje. Znači vidite, ovdje vidim strukturu sklopa. Vidim da je on izgrađen od ovih naših primjeraka FA četiri puta, četiri čipa. Evo, zamislite da slažete ovo na nekakvoj tiskanoj pločici na stolu. Znači ovo bi doslovno bila četiri čipa koja biste stavili. I onda žicama samo treba ih povezati na odgovarajući način. E sad, da bismo ih modelirali u jeziku VHDL, onda svakom ovom, kažemo, primjerku komponente FA treba dodijeliti ime. To je prva stvar. Pa ovo će biti FA, označit ću ga 1, ovo će biti FA 2, ovo će biti FA 3, ovo će biti FA 4. Ok. I sad smo spremni za modeliranje. Zapravo skoro smo spremni za modeliranje. Ovdje moramo primijetiti još jednu stvar. Imamo nekakve žice koje nisu niti ulazi niti izlazi. Ok, trebat ćemo interne signale. Znači, trebat ćemo interne signale i ti interni signali, evo ga, dakle, možemo dati ovome ime, recimo, pa i ovo bismo mogli modelirati opet jednim STD logic vektorom. Dakle, to je ono vektor carry-a i ono samo na različitim pozicijama. Međutim, evo da malo miksamo stvari. Ovo ću baš eksplicite nazvat. Evo, C1, C2, C3. Znači, to će biti moji interni signali. I uz ovu šemu, pazite, strukturni model se uvijek radi prema šemi. Ne možete pisati strukturni model bez da vidite šemu za koju radite taj strukturni model, jer to naprosto nema smisla. Znači, idemo napraviti zbrajalo VHDL. Ok, i sad ću biti toliko ljen da ću iskopirati ovaj library use, da ga ne ponavljam beskonačno puta. I onda prvi korak, dakle, druga stvar u datoteci, sučelje. Znači, entity, zbrajalo, is, port, otvorimo zagradu, i sada vidimo što imamo. Znači, rekli smo, imat ćemo A, ali i B će biti istog tipa. Dakle, B, dvotočka, to su in, std, logic, vector, 3, down, to, 0. Jesmo li gotovi? Nismo. Točka zarez. Onda imamo cin, koji je in, običan std logic. Znači jedna žica. Jesmo gotovi? Nismo. Okay. Onda imamo s, koji je out, std logic vektor, 3 down to 0. Ok, i nismo gotovi. Zašto? Zato što nam je ostao još cout. Znači, cout je isto tako izlaz, std logic, i sad smo gotovi. Znači, nema točka zarez, nego zatvaram zagradu od porta, točka zarez, i onda dođe end zbrajalo. Znači, završavam ovaj blok koji definira sučelje zbrajala. Ok, ajmo provjeriti još jednom, usporediti malo stvari. Znači, imamo 4-bitni ulaz A, vidite, sa komponentama A3, A2, A1, A0. 4-bitni B sa komponentama B3, B2, B1, B0. Imamo 1-bitni C-in, znači to vidi okolina, jel, to je sučelje. 1-bitni C-in. Imamo 4-bitni S, znači sa komponentama S3, S2, S1, S0. Evo ga. I imamo 1 C-out, evo ga ovdje, znači to je ono što vidi okolina. Ok. E sad, jednom kad smo to definirali, da vidimo kako radimo arhitekturu. Znači, architecture. E sad je ovo strukturna. Pa ajmo dati ime, evo, str, nek se zove. Znači, arhitektura str. Of, zbrajalo. Znači, od čega? Od zbrajala. Is. I na slici smo si označili interne signale. Pa dobro, onda definiramo ih. Signal C1, C2, C3, dvotočka. STD logic. Odlično. I onda možemo započeti. Begin. E sad vidite, možemo započeti s koje god strane hoćemo. Dakle, sa komponentom FA1, dakle, sa njom, potpuno sve jedno. Dakle, sad ćemo opet dati niz izraza
koji oni svi vrijede. I redoslijed kojim ih pišemo naprosto nije bitan. Bitno je samo da napišemo sve što vrijedi, jel da, sve što treba napisati. Dobro, pa možda evo vizualno, ajmo ipak krenuti sa desne strane, znači sa FA1. Ok, zašto smo morali dati ime? Pa zašto ga moramo navesti? Dakle, komponenta FA1 dvotočka. Znači, sad pričamo o njoj, dakle o ovom primjerku. Znači, to je sklop FA. Pa onda pišemo entity work.fa. Dakle, ovo gledajte naprosto kao predložak koji uvijek moramo pisati u ovim jednostavnim slučajevima modeliranja koje mi ovdje radimo. U dublju uporabu VHDL-a nećemo ovdje ulaziti. Znači, za sve primjere koji će nama trebati, kad stvaramo primjerak sklopa, započinjemo sa ključnom riječi entity, razmak, work točka, znači iz našeg iz radne biblioteke u kojoj smo trenutno, trebamo jedan primjerak sklopa FA. Pa to je ovaj koji smo malo prije, vidite, napisali. Znači, evo, tu smo dali njegov opis. Znači, trebamo jedan primjerak tog sklopa. I što sad moramo reći? Pa sad moramo reći, gledajte, na ulaze A, B, C, in i izlaze S i C out, šta je izvana spojeno? Vidite, dakle, tu smo doveli A0, tu smo doveli B0, tu smo doveli ovaj naš vanjski C in, ovo šaljemo u S0 i tako dalje. I taj korak, engleski se zove, englesko-hrvatski, mapiranje portova, jel? I koristi se ključna riječ port, nakon čega slijedi ključna riječ map. Znači port, razmak, map. Otvaramo zagradu. I sad možemo napraviti ovo na dva načina. Pa ja ću zbog toga ovdje staviti komentar uz ovaj prvi. Zovemo ga povezivanje putem imena. Dakle, povezivanje putem pozicije. Pozicije. Ili pozicijsko povezivanje. Evo ga, znači povezivanje putem imena ili reset. Povezivanje putem pozicije ili pozicijsko povezivanje. Što u tom slučaju radimo? Dakle, u tom slučaju moramo gledati sučelje ovog sklopa koji ovdje koristimo, znači ovaj FA. Ajmo vidjeti FA. I sad pazite, poredak je ovdje bitan. Znači, u sučelju FA na prvom mjestu se nalazi ulaz A. Ok, i sad gledamo u našoj šemi, ovu komponentu FA1, na ulaz A. Što smo spojili? Spojili smo ovaj naš vektor, znači ovaj četirikomponentni vektor, njegovu nultu komponentu. I onda to pišemo. Dakle, ovdje, znači na prvo mjesto dolazi nulta komponenta, čega? Ovog našeg ulaza, dakle ovog vektora A, koji je ulazni vektor čitavog ovog velikog sklopa koji upravo modeliramo. Zatim se vraćamo u sučelje ove komponente. Gledamo što je sljedeće u sučelju. Sljedeće u sučelju je B. I sad gledamo u šemi, znači FA1 na ulaz B, spojili smo nultu komponentu ovog našeg vektora B. Pa zato pišemo zarez B nulta komponenta. Pa zarez, nismo još gotovi. Gledamo sljedeće u sučelju. Sljedeće u sučelju je C in. Ok, znači na C in smo spojili C in ovog našeg velikog sklopa. Ok, pa pišem C in zarez, znači ovaj ovdje, jel da, C in, znači velikog sklopa, zarez. Opet idemo u sučelje male komponente. Sljedeće je S. Znači, S je spojen na nultu komponentu našeg ovog velikog vektora izlaznog S. Pa pišemo S od 0 i još nismo gotovi, zarez, zašto? Zato što još se spominje C out, znači C out ove male komponente je spojen na interni signal C1. Vidite? Dakle, zato je bitno da imamo sve lijepo označeno. Znači, na interni signal C1. I sad smo gotovi, zatvaram zagradu, točka, zarez. Ok. Evo ga, to je bilo pozicijsko povezivanje. Ovako. Dobro, znači to je bilo pozicijsko povezivanje. Idemo to napraviti još i za FA2. Znači, naša komponenta, naš primjerak FA2, to je također primjerak sklopa FA. Dakle, entity
Znači entity work točka, to je isto komponenta fa, pa port map, otvorim zagradu, ok. I sad opet, znači koji je ono bio redoslijed, ajmo se sjetiti. Dakle, ulaz a, ulaz b, ulaz c in, izlaz s, izlaz c out. Dobro, i sad gledamo, znači ulaz a, ulaz b, ulaz c in. Znači a od 1, b od 1, interni signal c1. A od 1, B od 1, interni signal C1 i zatim je išao S i C out. S je spojen na S1, C out je spojen na interni signal C2. Evo ga. Dakle, opet napravljeno povezivanje putem pozicije ili pozicijsko povezivanje. E sad VHDL podržava još jednu vrstu povezivanja, koje sam ja već greškom valjda dva put izrekao na krivom mjestu, a to je povezivanje putem imena. E sad gledajte u čemu je problem sa ovim povezivanjem putem pozicije. Pa jeste primijetili što sam radio? Dakle, čitavo vrijeme sam išao simte tamte, simte tamte. Kak je ovo? Ok, ko je prvi, ko je drugi, ko je treći, ko je četvrti? I tu se čovjek vrlo, vrlo lagano može zeznuti. A osim toga, zamislite danas sutra da neko promijeni redoslijed signala u sučelju ovog sklopa. Automatski ovo sve više neće vrijediti, jer neko bi morao i ovdje u port mapovima onda zamijeniti ove signale na prava mjesta. Povezivanje putem imena pak omogućava da uopće ne razmišljamo o redoslijedu. Ajmo napraviti fa3 entity work.fa port map. Ok. I sad što kaže povezivanje putem imena? Pa zamislite sad ovaj ovdje, ovu našu komponentu, evo FA3 trenutno gledamo. Znači zamislite u kao onaj mali crni čip, jel? I sad ovaj C out bi zapravo bila ona metalna nožica. Ok, kod povezivanja putem imena navedete naziv te metalne nožice, pod navodnicima metalne nožice, jel? I onda kažete kud ste ju spustili na ovoj tiskanoj pločici koja predstavlja naš čitav ovaj veliki dizajn. Recimo, nožicu C out sam spustio na interni signal C3. Nožicu A sam spustio na ulaz A2. Nožicu B sam spustio na ulaz B2. Ok, i sad kako to pišemo? I primijetite pri tome redoslijed onda više nije bitan. Evo, ja ću krenuti s jedne grozne strane sa izlaza, evo. Dakle, reći ću izlaz S sam spustio na S2. Ok, vidite, izlaz S smo u našem velikom dizajnu povezali, spustili na ovoj tiskanoj pločici de facto na ulaz S2. Pa recimo onda mogu, ajde kad sam već krenuo sa izlazima, C out sam spustio na C3, znači na interni signal C3. Evo ga, C out sam spustio na interni signal C3. I sad primijetite smjer strelice. Jel, baš asocira ono S, spustio sam ga dolje na ovaj S2. Nemojte ga pomiješati sa manje jednako. Manje jednako je operator pridruživanja. Vidite, tu smo kod signala ovdje koristili, gdje smo rekli, recimo interni signal 1 poprima vrijednosti prema ovom ovdje logičkom izrazu. Dakle, to je manje jednako. Kod povezivanja putem imena, smjer strelice je u suprotnom smjeru. Znači, nožicu S spustio sam na S2. C out povezao sam na C3. Pa sad mi ostaje recimo A. A sam spustio na A2. B sam spustio na B2 i šta mi još ostalo, C in sam spustio na C2. Dakle, u FA3 C in smo spustili zvana na C2. Dakle, to je povezivanje putem imena. Znači, povezivanje putem imena. Idemo isto napraviti za FA4. Znači, entity work.fa port map. Ok, ajmo sad gledat. Znači, S smo spustili dolje na S3. S smo spustili na S3. C out, dakle nožicu C out, smo spustili na naš vanjski C out. Ok,
I sad gledajte, ovo vam možda na prvu može izgledati ovako neobično, C out na C out, dakle isto ime na isto ime, ali ovo su dva različita imena. Dakle, ovaj C out je interno ime komponente FA, ovog ovdje, izlaza. Ovaj C out je naziv, u našem slučaju, ovog izlaza čitavog zbrajala. Pa da, oni se mogu zvati isto, ali to su konceptualno različite stvari. Jel? Ok, onda A smo spustili na, gledamo FA4, A smo spustili na A3. B smo spustili na B3. I šta nam je još ostalo? C in smo spustili na, dakle ovaj C in je ovdje spušten na C3. Ok, da bismo završili ovaj opis, još treba reći end i onda naziv arhitekture. Dakle, end str. Evo ga. Ajmo vidjeti da li ovo radi. Ok. Dobro. Što mi se ovdje ne sviđa? Ne sviđa mi se redoslijed kojim su ovi signali stavljeni. Dakle, ulazi lijevo, izlazi desno. Evo to probati malo okrenuti. Ovako, zbrajalo, točka sim. Znači, reći ćemo A ide gore, B ide gore, C in ide desno, C out ide lijevo, ili ti ga left, i onda šta mi je ostao? S ide bottom. Fuh, mislim da to tako nekako išlo. Ajde da vidimo. Odlično! Evo ga. Uspjeli smo. Fiu, dobro je. Ajmo staviti sve. Dakle, 0, 0, 0, 0, 0, 0, 0, 0, 0. Ok. I sad kad smo u domeni poznatoga, evo ga. Znači, A, 4-bitni broj, B, 4-bitni broj, vidite, C in, C out i suma. Pa recimo koliko je 8 plus 3. Znači, na A ću staviti 8, 1, 0, 0, 0, na B ću staviti 3. Ok, 8 plus 3 je 11. Vi gledate doista, dakle 1, 0, 1, 1. Možda plus carry in će biti 12, naravno, evo ga, 1, 1, 0, 0. Koliko je 8 plus 8, dakle carry in mora biti 0 u tom slučaju, ako ću baš 8 plus 8 ovdje, pa to je naravno 16, jel da? Dakle, to je 0 rezultat i imam prijenos. Dakle, 16 je u 4 bita nezapisivo. Znači, to je 1 i 4 nule. Dakle, 16 je 5-bitovni broj u binarnom prikazu. Znači, 1 i 4 nule. E sad, kad smo ovo već izmodelirali, možemo iskoristiti priliku da dodamo, recimo, i kašnjenja. Pazite ovo. Recimo, neka naš full adder, znači ova osnovna komponenta, kasni jednu sekundu. Znači, i izlaz S i izračun ovog prijenosa. Dapače, izračun prijenosa bi mogao i više kasniti, ali evo, neka bude sve jednu sekundu. Dakle, after jedna sekunda, after jedna sekunda. Ajmo sad pokrenuti ponovo simulaciju. Ajmo ovo vratiti sve na nule, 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 nule. Ajmo mu dati vremena da dođe sebi. Ok. I sad, recimo, što bismo mogli zbrajati? Pa, recimo, mogli bismo pogledati koliko je 1, 1, 1, 1. Dakle, to je 15. Plus 0. Plus 0. Ok, 15 plus 0 plus 0 je naravno 15. Koliko je 15 plus 1? I sad gledajte što će se događati sa izlazima. 1, 0, 0, 0, 0 i istovremeno kad se ovdje pojavila 0, ovdje se pojavila jedinica. Jel? Zašto? Pa ako imamo kašnjenja ovih sklopova, a to smo upravo modelirali trenutno,
Onda smo ovdje doveli jednu specifičnu situaciju gdje ovdje imamo, znači, 1, 1, 1, 1, ovdje smo imali 0, 0, 0, 0 i ovdje smo imali 0. I sad gledajte, pustili smo da se to stabilizira, svaki od ovih sklopova vidi 1 plus 0 plus 0, dakle to je 1, prijenos 0, jel? Evo, prijenos 0, pa onda ovaj vidi, znači 1 plus 0 plus 0, to je 1, prijenos 0, 1, prijenos, znači 1, prijenos 0, i tu je 1, prijenos 0, i tu je naravno 0. I sad, što se dogodilo kad smo ovu nulu prebacili u jedinicu? Znači, u trenutku kad ovo postavimo u 1, sad pazite, do izražaja dolazi ovaj efekt kašnjenja. Kako sam ovdje nulu uspio napisati? Dakle, tu mora biti 1. Ajde, ovako. Dakle, tu mora biti 1, naravno, ili 1 plus 0 plus 0 je 1 i tu je 0. Dobro, znači, ovdje stavimo jedinicu i u tom trenutku na ulazima ovog sklopa ima nešto novo. Ima 1 plus 0 plus 1. Pa 1 plus 0 plus 1 je 2. Prema tome rezultat mora otići u nulu, ali kada? Nakon vremena kašnjenja. Dakle, ovo će se srušiti u nulu. I 2, znači rezultat 0, prijenos 1. Znači, sekundu nakon što smo ovo postavili u 1, ovaj rezultat postaje 0, međutim tu se javlja prijenos. E sad, budući da se tu u tom trenutku javio prijenos, onda ovaj sklop ponovo, ono pod navodnicima, ponovo računa svoje ulaze, on ih neprestano računa i neprestano generira ovu izlaznu vrijednost. Međutim, nakon te sekunde, ovdje će se dogoditi neka promjena. Pa onda sekundu nakon te promjene, koliko je vrijeme kašnjenja trenutno ovog sklopa, novi rezultati će se pojaviti na njegovom izlazu. A što on vidi u prvoj sekundi? Vidi 1 plus 0 plus 1, pa to je 2, prema tome sekundu kasnije, izlaz S se ruši u nulu, a carry postaje 1. E sad, kad se to dogodi, onda ovaj sad na svojim ulazima vidi 1 plus 0 plus 1, što je 2, ali to će izračunat zbog kašnjenja od sekundu kasnije. Prema tome, ovo će otići u 0 i carry će otići u 1. I onda sekundu kasnije, vidjeli ste što se dogodi, ovo je otišlo u 0, ovo je otišlo u 1. Primijetite, kad ovo vratimo natrag na 1, dogodit će se ista stvar. Samo jedinice će se polako restaurirati. Jel? Znači, kad ovo spustim u 0, sekundu kasnije 1, sekundu kasnije 1, sekundu kasnije 1, sekundu kasnije 1. E sad, zašto je ovo bitno? Pa ovo je bitno zato što je zgodno uočiti da je vrijeme kašnjenja, dakle te D zbrajala proporcionalno broju n, dakle broju bitova zbrajala. Dakle, ako imamo paralelno zbrajalo koje je dvobitno ili trobitno ili četiribitno ili danas 64-bitno, primijetite ova vremena kašnjenja su užasno nepovoljna kod ovakvih implementacija sklopova. Baš zbog ove propagacije, znači prijenosa od pozicije do pozicije, od pozicije do pozicije. I danas gdje radimo aritmetiku i sa 64-bitnim brojevima i sa 128-bitnim brojevima, ovo je ozbiljan problem. Jel? I zbog toga se paralelna zbrajala u takvim slučajevima zapravo ne izvode više ovakvim ulančavanjem. E sad, kako se rješava ovaj problem, znači kako se smanjuje utjecaj ovih kašnjenja da bi se rezultat dobio prije, pa i o tome ste čuli priču u okviru predavanja, a jedan od načina kako se to radi je uporaba onog sklopa za izdvojeno generiranje prijenosa, takozvana carry-look-ahead jedinica, koja može paralelno izračunati više prijenosa i istovremeno ih dostaviti na različite stupnjeve ovih zbrajala kako bi se ta operacija obavila u vremenski kraćem trajanju. Ok, dakle, do sada smo u okviru ovog uvoda prošli priču o modeliranju
opisa sklopovlja jezikom VHDL. Ispričali smo koje vrste opisa postoje. Ispričali smo da se svaki opis sastoji konceptualno od tri dijela, znači od definicije biblioteke i potrebnih paketa, znači moramo uključiti što nam treba, zatim od opisa sučelja i zatim u konačnici od arhitekture. Naučili smo da arhitektura može biti više vrsta. Ja sam vam pokazao model toga podataka i pokazao sam vam kako izgleda jedan strukturni model. Na laboratorijskim vježbama, kad god radite strukturni model, obavezno nacrtanu šemu, dakle sa sobom. Nemojte doći na termin laboratorijske vježbe sa strukturnim modelom bez nacrtane šeme po kojoj je taj strukturni model napisan, jer ćemo vas odmah udaljiti sa te laboratorijske vježbe. Naime, da biste napravili strukturni model, morate vidjeti šemu. Šema je u VHDL-u reprezentirana strukturnim modelom. Znači, krećemo od nje. Moramo znati za šemu sklopa, moramo na toj šemi anotirati, vidite, označiti nazive primjeraka o čemu se radi, nazive internih signala, ulaza, izlaza. Jednom kad ste to napravili, nakon toga se onda strukturni opis piše praktički šmirečki. Ok, ono što mi je ostalo je prokomentirati još onaj ponašajni model u užem smislu. I za potrebe toga ja ću ovdje otvoriti dokument, čim ga nađem, dokument koji imate dostupan na FERC-u, znači ajmo FERC-o, znači jezik VHDL, gdje smo, na Wikiju smo. Dakle, otišao sam na digitalna logika Wiki i onda laboratorijske vježbe. I sad ovdje imate ovaj link, znači skripta koja služi kao uvod u jezik VHDL, dostupna je u repozitoriju. Znači, možete kliknuti na to i doći ćete do ove ovdje skripte. Ok, ova skripta priča priču puno opširnije od ovoga što sam ja možda ispričao kroz ovo snimljeno predavanje. Znači, o modeliranju sklopovlja, ovaj sklop ste već vidjeli, i ja ću na trenutak samo otići do modeliranja multipleksora, znači standardni kombinacijski modul i ovo poglavlje 3. Evo jednog multipleksora 2 na 1. Znači, multipleksor 2 na 1. Njega možemo trivialno modelirati, recimo, tokom podataka. Znači, model toka podataka, čekajte samo da nađem gdje mi je ovo, ok. Znači, multipleksor, da vidimo samo sliku, D0, D1. Ok, znači D0, D1, a ja sam ga sad napisao, ok, A, E i Y. Znači, neću pisati sučelje, sad ga znamo ga napisati, jel, sučelje će imati 4 ulaza, 1 izlaz. Model toka podataka za ovo bi rekao u Y stavi što? Pa kako glasi algebarski izraz koji odgovara ovom Y? Pa kaže Y jednako E puta što D1 komplement D0, A komplement puta D0 plus A puta D1. Ok. Znači, ovo je onaj standardni izraz za izlaz multipleksora. Ako multipleksor ima ulaz za omogućavanje, kad je on 0, izlaz je 0. Kad je on 1, izlaz je ono što obično je. Pa to je upravo onda E puta taj izraz. Jel? Kad je on 0, sve je 0. Kad je on 1, onda je izraz jednako ovoj desnoj strani. Dakle, to bismo u VHDL-u mogli napisati ovako. Znači, E AND, otvorena zagrada, NOT A, AND, D0, OR, sad moram onda ovdje staviti zagrade, A, AND, D1. Evo ga. Dakle, ovo je model toka podataka, recimo ovakvog multipleksora. Međutim, obećao sam da ću vam pokazati i blok proces, pa idemo ga malo prokomentirati. Gledajte, znači umjesto jednog izraza, dakle čitav blok proces, VHDL tretira kao jedan izraz. Znači, mi smo ovdje imali recimo ovako nešto. Vidite, jedan izraz, drugi izraz, treći izraz. Sve što se događa u jednom bloku proces za VHDL je kao jedan izraz. Što znači da možemo imati čak opisa više blokova proces. Znači, svaki od njih opisuje kako se obavlja neka transformacija i svi oni rade istovremeno, znači rade paralelno. Ok,
Znači, na primjeru multiplexora. Evo, želimo pisati jednom sintaksom praktički kao da smo u programskom jeziku C. Znači, što radimo? Započinjemo blok proces i onda obavezno, ali obavezno, otvorimo oblu zagradu i onda moramo navest o kojim sve ulaznim vrijednostima ili internim signalima ovise rezultati koje ovaj blok računa. Pa s obzirom da modeliramo trenutno ovaj izlaz y, znači on ovisi o ulazima d0, d1, a i e. I vidite, zbog toga je ovdje u listu osjetljivosti, znači ovaj blok u zagradi, se naziva lista osjetljivosti. Zašto taj naziv? Zato što on kaže, ok, koje varijable se ili signali koji ulazi se moraju promijeniti da bi ovaj blok ponovo preračunao što treba staviti na izlaze koje generira. Znači, zbog toga taj naziv lista osjetljivosti, na promjene čega je on osjetljiv. A to zapravo znači da moramo staviti sve što je relevantno za izlaze koje ovdje računamo. Znači, mi računamo izlaz y, on ovisi o d, a i e. Primijetite, a je ovdje modeliran kao in std logic, ali D je modeliran, evo ga, kao std logic vektor u ovom trenutku od 0 do 1. Znači, primijetite razlike u ključnim riječima. Ako idemo uzlazno, onda pišemo, recimo, 0 to 1. S druge strane, ako idemo silazno, kao što smo imali u onom prethodnom slučaju, onda imamo, recimo, 3 down to 0. Ok. Jednom kad smo nakon bloka proces naveli listu osjetljivosti, onda možemo deklarirati pomoćne varijable. Kao što smo prije begina u arhitekturi mogli definirati pomoćne signale, tako ako nam u bloku proces trebaju neke varijable, možemo ih definirati prije ključne riječi begin. I ključna riječ je variable. Dakle, variabla, ne znam, a, dvotočka, std logic. Jel? Odnosno, ne smijem a već imam ovdje. Variabla x, dvotočka, std logic. Ok, onda dođe ključna riječ begin i sad evo nas u standardnoj proceduralnoj paradigmi. Vidite, if e jednako nula, then u y stavi, znači ok, u y stavi nula. Primijetite, pod jednostrukim navodnicima su sve konstante koje definiraju vrijednosti tipa std logic. Znači, ne smijete pisati nula bez jednostrukih navodnika, ali je to broj. Dakle, std logic je numeracija 9 različitih konstanti, znakovnih konstanti, pa ih pišemo pod jednostrukim navodnicima. Znači, zato mora biti ovdje nula pod jednostrukim navodnicima. Isto tako primijetite, za razliku od programskog jezika C, u kojem je jednako operator dodjeljivanja, u VHDL-u to nije slučaj. Dakle, u VHDL-u vrijednost se dodjeljuje sa manje jednako, a ako se ovdje nalazi neki izlaz, ili sa dvotočka jednako, to ovdje nismo još vidjeli, ako je sa ove lijeve strane varijabla, dakle neka varijabla koju smo definirali ovdje unutar bloga proces. Znači, ako je e nula, tada na y stavljamo ovu vrijednost nula. Else if, i sad opet vidite nova ključna riječ i skrećem pažnju, ovo nije else razmak if. Ne, ovo je jedna ključna riječ, else if, koja otvara novu granu ovog ovdje ifa. Dakle, if e je nula, ovo je operator usporedbe. Znači, ako je e nula, tada u y stavi nulu. Inače, ako je a nula, tada u y stavi, vidite, d nula, dakle što god je dovedeno na ulaz d nula, else if, znači inače ako je a1, tada na izlaz stavi d1. I sad se možete pitati, ok, čekaj, else, zašto else? Ali odgovor na ovo biste već morali se dosjetiti. Naime, ok, jednu stvar bih vam morao prije toga reći, naravno. A to je da ako želim dobiti kombinacijski sklop, a ne nekakav model bistabila, onda za sve moguće puteve moram reći što se postavlja na izlaz. Znači, ne smije postojati neka kombinacija ovih vrijednosti
za koju, kad krene izvođenje ovog bloka proces, se ne dogodi nekakvo dodjeljivanje izlaza. Jer ako postoji takva grana, onda će zapravo ovaj model konceptualno reći sljedeće. Dakle, ako su ovdje neke specifične situacije, onda tu piše kako da se definira ta vrijednost, što treba staviti na izlaz, a inače čuvaj onu od prije. I sad vidite, to je ovaj opasan moment, čuvaj onu od prije, zapravo znači da ispod mora biti nekakav memorijski element, što će rezultirati bistabilima. Pa kada je moguć uopće ovaj else? Da vidimo. Ako je e nula, napravili smo ovo. Onda biste vi mogli reći, pa dobro, ako nije nula, bit će da je jedan. Pa smo onda išli dalje ispitivati ovo i u tom slučaju smo provjerili je li a nula i ako nije, je li a jedan. I onda biste mogli reći, pa valjda smo na sve provjerili. Dakle, koja još mogućnost postoji? Ali sad pogledajte ponovo da je a i e su tipa std logic. Znači, oni su tipa std logic. std logic, rekao sam danas na početku, ima puno više od dvije vrijednosti. Dapače, ja sam vam ih pokazao četiri. Znači, bila je 0, 1, x i onaj u na koji opet skrećem pažnju. A to znači, recimo, što ako je e jednak u? Pa da vidimo, je li ova grana ispunjena? Nije. I ako a, recimo, nije niti 0, niti 1? Možda je u. Ok, znači niti ovo nije ispunjeno, niti ovo nije ispunjeno. I vidite, ovaj else je sasvim plauzibilna opcija. Znači postoji niz kombinacija koje ove vrijednosti, ovi naši ulazi mogu poprimiti, a da ništa od ovih stvari koje sam ovdje eksplicite ispitao nisu ispunjene. I tome služi ova grana else. Znači onda kažem, a u svim ostalim slučajevima zalijepi na izlaz y nula. I onda dođe end if. Okay? Dakle, if uvijek ima end if. Standardna je struktura if, else if, else if, else if, koliko god puta vam treba else if, else, i onda imate end if, točka zarez. Jednom kad smo gotovi sa time, zatvaramo blok proces. Dakle, end proces, točka zarez, i time smo gotovi. Ok, sad ovdje vas na jednu stvar jako moram upozoriti. A radi se o tome da blok proces ne mora nužno imati listu osjetljivosti. Zašto? Zato što postoje specifične naredbe koje se mogu koristiti unutar tijela bloka proces kako bi se izvođenje ovoga zamrzlo dok se ne dogodi promjena na nekom od ulaza ili na nekom od internih signala. E sad, s obzirom da mi toliko o VHDL-u, dakle te specifične stvari, o VHDL-u nećemo pričati u okviru ovog kolegija, onda vam skrećem pažnju na to da blok proces uvijek mora imati listu osjetljivosti. Naime, ako nema listu osjetljivosti i nemate ovdje neku naredbu koja će suspendirati blok proces dok se neka varijabla ne promijeni, ovaj blok proces je zapravo ekvivalent u programskom jeziku C petlje while true. I bez liste osjetljivosti i bez takvih naredbi koje će ga zamrznuti dok se nešto ne promijeni, ovaj blok proces bi zapravo predstavljao beskonačnu petlju koju jednom kad pokrenete njezinu simulaciju, simulator nikada neće stati dok ga naš jedan pomoćni servis ne shvati da ste napravili to što niste smjeli napraviti i pokrenuli simulaciju takvih loših modela de facto, i dok ne fizički ne ubije onda takvu simulaciju. E sad, s obzirom da time trošite resurse koje vam fakultet stavlja na raspolaganje na način na koji to ne smijete raditi, mi ćemo reagirati na način da ćemo vam dati negativne bodove na laboratorijskim vježbama. Pa onda skrećem pažnju još jednom, dakle ako koristite blokovi proces, a neka ćete ih trebati koristiti, onda obavezno staviti listu osjetljivosti i onda nema nikakvih problema. Ok, u okviru ovog dokumenta, dakle imate još nekoliko opisa, recimo u bloku proces, evo možemo koristiti case. E sad primijetite opet, sličan je CEU, ali malo drukčiji. Znači u CEU je ono switch, pa onda imamo case, case, case. U VHDL-u je case, pa imamo when, when, when.
Jel? I sad ovdje nižete vrijednosti, znači ven 0, i primijetite opet strelicu, dakle u desno, napravi ovo. Ven 1, strelica u desno, napravi ovo. I onda imate ono što bi u C-u bio onaj default, ovdje je ven others. Dakle, ven others, zalijepi ovo, jel? Izvedi ovo. Ok, i ja ću na ovom mjestu stati sa pričom o jeziku VHDL. Skrenut ću vam pažnju da bi bilo dobro svakako da iz ove skripte, znači, pogledate poglavlja 1, 2 i 3. Poglavlje 4 priča o bistabilima. Bistabili će biti tema kasnijih laboratorijskih vježbi. Znači, za sada smo stigli do ovog poglavlja 3 i isto tako bi vam skrenuo pažnju da na mini lessons imate... Amo ovako, Fair HR Mini Lessons. Znači, digitalna logika, samo se prijavite. Dakle, ja trenutno neću moći ovdje, nisam prijavljen, pa ne mogu pristupiti mini lekciji, jel? Imate 4 mini lekcije. VHDL uvod, VHDL prvi sklopovi, VHDL interni signali, VHDL strukturni modeli. Ispod je interaktivni tutorial koji vas vodi korak po korak i traži od vas. Napišite direktivu kojom se uključuje ova biblioteka u, recimo, opis vašeg sklopa. I ne pušta vas dok to ne napišete kako spada. Onda definirajte sučelje. Ne pušta vas dok ne definirate sučelje korektno. Napravite model toka podataka. Ne pušta vas dok... I ako napravite nešto krivo, reći će vam što ste napravili krivo. Priča o internim signalima, priča o strukturnim modelima. Dakle, mislim da vam ovaj materijal može jako dobro pomoći da se bootstrapate, lijepi naš hrvatski, jel? Sa ovim osnovnim uvodom u VHDL i da se dogodi onaj mentalni klik, da shvatite, ok, kad pišem sklopu VHDL, kak se to zapravo radi? Znači, da dobijete onu generalnu ideju. Toplo sugeriram, prođite kroz ova 4 tutoriala. Evo, toliko od mene za ovaj prvi dio. Tijekom semestra čućemo se još sa pričom o modeliranju sekvencijskih sklopova u jeziku VHDL, ali o tom kad za to dođe vrijeme.